Ukupno 6 škola u Kaštelima trebalo bi se dograditi, čime bi već za 2 godine neke od njih mogle prijeći u jednosmjenski rad. Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović na današnjoj sjednici gradskog vijeća otkrio je kako se već neko vrijeme intenzivno vode razgovori sa županijom, koja je osnivač škola, ali i s resornim ministarstvom, te je nađen model po kojem će se krenuti u realizaciju ovih projekata. Novac će se pokušati osigurati kroz europske fondove, a već se intenzivno počelo raditi na dokumentaciji. Kaštel Sučurac ide u dogradnju, Kaštel Gomilica ide u dogradnju i izgradnju područne škole na području Kaštel Kambelovca na Grabovici. Kaštel Lukšić također ide u dogradnju, Kaštel Stari u sitniji zahvat, izgradnja nove škole na području Rudina, u koju bi za početak išli svi učenici sa područja Raduna i Rudina. Ujedno će se zajedno s županijom na području Raduna otkupiti zemljište veličine 5000 kvadrata i to društvene namjene, kako bi se i na tom prostoru sagradila nova škola. Grad Kaštela se obavezao za izradu dokumentacije dogradnje škole u Kaštel Gomilici i izgradnje područne škole u Kaštel Kambelovcu i također za izradu dokumentacije u Rudinama, što će nam u konačnici troškove izrade projekta nakon svega županija refundirati. Mislim da će ova čitava priča potrajati da se ovo sve iskompletira dobrih 5 godina, tako da očekivamo tamo 29. godinu da će biti sve gotovo. Nešto će možda već biti u 26. i 7. ali hoću reći svi ovih 5, odnosno 6 škola će biti dobri 5 godina. To je tek dio planiranih projekata u narednom razdoblju, a sada je već jasno da će od jeseni Kaštela biti jedno veliko gradilište. Krećemo sa rekonstrukcijom kina Sveti Juraj u Kaštel Sučurcu. Krećemo, nadam se, i sa izgradnjom novog vrtića u Kaštel Lukšiću iza Tuđmanovog spomenika. Krećemo sa izgradnjom rekreacijskog centra iznad magistrale u Kaštel Gomilici. Nadam se također na proljeće početak izgradnje nove ambulante i ljekarne za Kaštel Gomilicu, Kaštel Kambelovac. Evo, stvarno, niz projekata i ne mirujemo. Ne miruju Kaštelani u onom turističkom smislu, pa je svake godine sve veći broj posjetitelja na tom području. Čak 37.000 bilo ih je prošle godine u srpnju, što nije mala brojka za grad koji uvelike ovisi o privatnom smještaju. To se tiče hotela, to se radi uglavnom o privatnim investicijama. Ono što mogu potvrditi, na bivšem zeničkom odmaralištu u Kaštel Starome će se raditi novi hotel sa 130-140 soba, evo to je uistinu jedan novi vjetar u leđa upravo u hotelskom smještaju. Što se tiče hotela Palas, to je inače rak rana svih nas Kaštelana, znamo da je on u privatnom vlasništvu, neslužbeno ima informacije da sadašnji vlasnik to prodaje i da postoje potencijalni kupci i nadamo se evo da će napokon doći pravi kupac koji će to početi graditi. Čujem od starijih naših sugrađana koji često kažu hotel Palas je perjanica kaštelanskog turizma i ja se nadam da će se to opet ostvariti. Za sada se može primijetiti da do Kaštela nije lako doći, pristupne prometnice su pod opsadom radnika i kamiona, ali do sezone većina radova trebala bi biti završena. Velik dio toga hoće biti do sezone gotov, moram vidjeti samo sa izvođačima ovu dionicu Tuđmanove ceste kako ćemo izregulirati promet tokom sezone, jer sigurno da ako radovi se budu nastavili da će nam stvarati probleme i gužve, ali evo uvijek svake godine gledamo presezonu nekako pozavršavati da možemo normalno funkcionirati, jer usudim se reći da s obzirom evo, na porast turizma svake godine u Kaštelima, da mi na dnevnoj bazi imamo sigurno i blizu, na dnevnoj bazi naglašavam, po 15.000 turista, što znači 15.000 ljudi više u samom gradu i sigurno da to sve treba nekako i servisirati. A dugo spominjani metro koji bi trebao aerodrom povezivati s trajektnom lukom u Splitu, za Kaštelana je priča na koju će oni itekako utjecati. Kaštelanski gradonačelnik jasno poručuje kako neće dozvoliti devastaciju prostora, a za njega je još uvijek najbolja opcija graditi prugu iznad ili ispod prometnice D8. Drugo, da ako
žele napraviti željeznicu radi turista iz zračne luke, da i građani Kaštela mogu putovati, a ne da, ne znam, gore upo Kozjaka ide pruga i preskoči Kaštela, ne, zato se išlo u tom smjeru i koliko sam ja upoznat, ona bi do Kambelovca išla postojećom trasom, jesmo razgovarali smo o denivelaciji, da ne može biti ovih pružnih prijelaza, a onda bi nekako od dole Kaštel Lukšića do zračne luke ona išla očito nad D8. Mislim da je to još u početnim povojima, da je daleko ta priča, da očito se tu mora, da je ovo sve još idejno nešto. Dodajmo i kako bivši pogon kaštelanskih staklenika, ukupno 36 čestica poljoprivrednog zemljišta s gospodarskim zgradama, još uvijek nije našla zainteresiranog ulagača. Zato grad razmišlja o tome da se zemljište podijeli na parcele, te da ga ponudi kaštelanima za simbolična sredstva.